zdravlje i vrijeme. I jedan od glavnih razloga je upravo ta nezahvalnost. I mi, Allah dadne, mi malo porastemo, mi malo odskočimo, mi malo dobijemo snage, ljepote, mladosti, proljeća. I mi u tom momentu, kad nam Allah to dadne, mi se osilimo, mislimo da možemo bez njega, osamostalimo se, osjetimo se neovisnim. I baš tada, u stvari, a mi, toliko je život, vjerujete, Savanula, onaj, kako godine prolaze, čovjek sve više postaje svjestan nekih stvari, a to je da život jako brzo prolazi. Jako brzo. I ti ćeš upisati srednju školu i radovat ćeš se tome kad ćeš ono postati punoljetan. A kad postaneš punoljetan, do 30. ovako će ti proći. A od 30. do 40. ovako će ti proći. A od 40. do penzije, 25 godina, tačnije, sa svakom godinom koja prolazi, zdravlje i vrijeme. Kako koja godina god prolazi od tvog života, zdravlje i vrijeme se smanjuju. Ako o njima ne vodiš dobro računa. Kako koja god godina prođe, neće samo pojaviti se sjede u kosi. Već Allah može dati i veće su šanse da se u tijelu pojave bolesti. I kako koja god godina prođe tvog života, ti ćeš imati sve manje slobodnog vremena. Kad dođe tvoja porodica, ti misliš da se sad zauzet. To nije ništa dok ne počne pravi život. Dok se ne oženiš, udaš, dobiješ svoju djecu, pa uz to ganjaš posao, pa ovo, pa ono, pa dječja iskušenja, jer to je novi život koji je tebi dan na emane da se o njemu brineš. Pa tvoja porodica, pa njena porodica, pa se roditelji sad razboljevaju, roditelji stare. I to je sve život. To je toliko da bismo lijepo živjeli. To zahtjeva toliko jednu vještinu baratanja vremenom i resursima. To je jedno ozbiljno pitanje. Vjerujte, jedno ozbiljno pitanje. Zato se ja sekiram svaki dan, ono pitam, šta će sa svojim životom, šta će sa svojim zdravljem, šta sad danas radi, ovo, ono. Jer znam čemu idem. Znam šta me čeka. I znam koliko brzo to prolazi. Iznenadiš se, vjeruj. I onda ja vas pitam, u šta odlazi vaše vrijeme?